U današnjoj emisiji ću vam govoriti o najvažnijim vitaminima za zdravlje vašega koljena. Ovo će biti emisija koja će biti jedna od najboljih emisija u životu koje ste gledali ukoliko imate artrozu koljena, bolove, otekline, ukočenost i slične vrste poteškoća. Govorit ću vam koji su vitamini najbitniji. Reći ću vam koje najveće greške radite na osnovu mog iskustva zadnjih 25 godina rada sa pacijentima. U drugom dijelu emisije ću vam dati super jednostavna rješenja kako ćete ove vitamine unositi najboljim mogućim formama uz najbolje svjetske dodatke prehrani. I krenemo prvo nešto o jako očitoga i ovo ćete se veliki broj vas prepoznati. Mi kada govorimo o artrozi koljena, primarno govorimo o jednoj bolesti koja je u nastajanju najčešće dugi niz godina. Ovo prevedeno znači ako se sa 30 ili 40 godina dobili rane artrotske promjene koljena, vi ćete dugi niz godina osjećati određene simptome i kako vi u najvećem broju slučajeva ignorirate rane simptome bolesti, oni se tijekom vremena pogoršavaju. Ono što ja jako dobro znam, a ovakvih osoba sam vidio tisuće i tisuće i u mojoj ordinaciji, prvi korak onoga najgorega što sami sebi možete napraviti biti će potpunosti ignoriranje prvih ranih simptoma bolesti. Jer vi kada bolest primijetite u onoj prvoj ranoj fazi, ona se daleko bolje rješava nego kada su faze i situacije puno gore. Konkretno ovo znači prvi rani faze oboljenja bolesti koljena, a najčešće to bude artroza koljena, očitovat će se u nečemu što će biti kao bol, ukočenost, možda male otekline ujutro kada se probudite. Najčešće probudite se u ranim jutarnjim satima i osjetite kako vaše koljeno ne radi baš kako treba. Međutim, vi ste se razgibali, prošetali, napravili pravi koraka par minuta i vaša bol, ukočenost je recimo prošla i ovo je bilo sasvim u redu i to traje tako nekako mjesecima. Međutim, to su već prve naznake da vaša najčešća hrskavica kreće biti pod problemom. Najčešće hrskavica koja je specijalno tkivo u samome koljenu ili bilo kojem zglobu tijela počinje se oštećivati. Hrskavica se izleže, napukne, ošteti ili kako god iz raznih razloga. Što situacija ide dalje, nakon par mjeseci vaši bolovi, ukočenost, možda otekline ne treba više par dana ujutro, nego traju možda pola sata, sat vremena. I kakva situacija se sve više razvija u negativnom kontekstu i sa vremenom značajno imate pogoršanje u smislu bolova, ukočenosti i otekline. I šta onda vi radite, moji dragi gledatelji? Ignorirali ste prve rane simptome bolesti koji su vam trajali mjesecima, nekom čak i godinama. Uz loš način života, vi prvo što radite, a što je najgore što možete zamisliti, vi za vaše bolove, ukočenost, otekline radite šta? Naravno, moji dragi gledatelji, uzimate tablete. Tablete za bolove, jer to je najlakše, ali tako? Popijete tableticu i vaši bolove, ukočenost prođu u nekom kratkom vremenskom periodu. Ono što vi ne znate, niti jedna tableta, niti jedna injekcija sintetskog tipa vama ne liječi bolest. Ona samo vama u kratkom vremenskom periodu smanji simptome bolesti, a unutar koljena i hrskavice i dalje situacija ide sve gore i gore. I što vi sa vremenom više pijete tableta, vama je situacija sve gore i gore, a što zapravo nikako nećete zapravo htjeti, jer je to nešto najgore što možete zamisliti. Jako zanemarujete zdrav način života, zanemarujete zdravu prehranu i zanemarujete, ili zapravo najčešće ne znate, uzimati kvalitetne dodatke prehrani. I s vremenom, kako ta situacija se razvija, vi razvijate jako velike probleme vezane sa svim vašim simptomima, onda kasnije dobivate osim injekcija, osim more tableta, zadnja faza bolesti i oboljenja je naravno operacije koljena. I ovo sve vi prolazite, ono što bih vam htio napomenuti. Da išta od toga djeluje kako treba i da djeluju kako treba tablete, injekcije, operacije, logično bi bilo da razmišljamo da danas imamo najmanje osoba u povijesti sa samim artrotskim promjenama koljena. Međutim, reću vam, moji dragi gledatelji, nešto sasvim drugačije. Mi danas više nego ikada u povijesti imamo bolesnih koljena, artrotskih promjena koljena. Dakle, ne samo da ovo sve što radimo, dakle, ignoriramo simptome, uzimamo tablete, injekcije, operacije, da smo radi toga savršeno zdravi, upravo suprotno. Nikad više u povijesti i svake godine sve gore imamo bolesnih osoba od artroze koljena, jer svi radimo ovo što sam napomenuo. Vi, ako mislite ikada u životu artrozu koljena rješavati i spriječiti na najbolji mogući način, morate zdravo živjeti i morate unositi ciljane minerale, vitamine, nutrijente koji sprečavaju upalu
štiti hrskavicu vašega koljena. Jel tako, moji dragi gledatelji? Moja prva preporuka danas će biti apsolutno redovito korištenje jednog vitamina koji se naziva vitamin C. Većina ljudi zna da je vitamin C važan za imunološki sustav i borbu protiv prehlada i drugih infekcija. Ali također igra glavnu ulogu u zdravlju vašeg vezivnog tkiva, jer je potrebno za proizvodnju kolagena. Kolagen je glavna komponenta svih vezivnih tkiva i pomaže u sprečavanju i zacjeljivanju rana. Jedna od glavnih funkcija vitamina C je popravak i održavanje kostiju i hrskavice. Osobe koje imaju problematičnu hrskavicu koljena vjerojatno imaju nedostatak vitamina C. Vitamin C, također poznat kao askorbinska kiselina, je vitamin topiv u vodi, koji se nalazi u mnogim vrstama voća i povrća. Koja je preporučena dnevna doza? Kao dodaci prehrani uzmite ga minimalno 500 mg dnevno, a koje su namirnice sa najvećom koncentracijom vitamina C. To će biti kivi, paprike, naranče, jagode, papaja, ananas, grape, brokula, mango, rajčica, recimo špinac su namirnice koje ima ogromnu količinu koncentraciju vitamina C. Molim te, moji dragi gledatelji, ovo zapamtite. Vitamin C je jedan od najbitnijih vitamina za zdravlje vašega koljena. Ne samo da utječe ciljano na oštećenja hrskavice, kao što i jako dobro znate, u artrotskim promjenama koljena vaša hrskavica se uništava iz nekakvih razloga. Najčešće loša prehrana, kroničan nedostatak recimo vitamina C ili rekli smo uzimanje lijekova, injekcija i sl. Vi želite u vašem tijelu svakodnevno uzimati hranu bogatu vitaminom C ili visoko kvalitetne dodatke prehrani koji će vama taj vitamin C nadoknaditi kako vama treba. Moja druga preporuka će biti apsolutno vitamin D. Vitamini su supstance koje mi ne možemo sami stvoriti u tijelu osim vitamina D. Zato ga možemo smatrati hormonom. Kemikalije koje se nalaze u našoj koži prilikom izlaganja sunca stvaraju previtamin D3, koji se iznimno brzo pretvara u vitamin D3. Takav vitamin naše tijelo pohranjuje u masnim naslagama ili putem krvotoka odlazi u jedro. Tamo nastaje aktivni oblik vitamina D koji se naziva kalcidiol ili 25-OHD. Vitamin D je ključan za razvoj i održavanje zdravih kostiju. Odgovarajuće količine mogu pravilnu apsorpciju kalcija, što je potrebno za potporu strukturi i funkciji kostiju i zuba. Također igra ulogu u prevenciji i liječenju i pogoršavanju hrskavice. Prema istraživanjima razina vitamina D igra ulogu u razvoju i napredovanju osteoartritisa. Koliko vam vitamina D treba svaki dan? Neka preporučena dnevna doza je oko 1000 internacionalnih jedinica svaki dan. Međutim, ponekad se te doze značajno povećavaju. Molim vas, ovo nešto jako dobro shvatite. Praktično jedan mineral i vitamin mi u našem tijelu ne možemo proizvesti, zato ga trebamo svaki dan unositi u naše tijelo. Naši stariji i osobe koje su živjeli u nekakvim prošlim vremenima prije 50, 100, ne znam koliko godina unatrag, jeli su puno zdraviju hranu, jer ta hrana nije bila krcata herbicidima, pesticidima i raznim kemikalijama koje kasnije mi unosimo u naše tijelo i nutritivno imaju nikakvu vrijednost. Sada smo mi u velikom nedostatku svih ovih bitnih minerala i vitamina, barem većina nas, jer jedemo jako lošu hranu. Jedini vitamin praktično kojeg mi danas znamo da mi njega možemo proizvesti u tijelu, a da ga ne trebamo masovno unositi putem hrane ili dodataka prehrane, je vitamin D. Međutim, ovdje dolazimo do još jednog velikog problema. Izuzetno veliki broj osoba, preko 80% osoba ima kroničan nedostatak vitamina D, a da opet toga niste svjesni. Zašto je to tako? Zato što je glavni izvor vitamina D sunce. Prevedeno znači, mi bi svaki dan trebali 30 minuta do sat vremena provesti na sunčevoj svjetlosti, pa da sunce nam padne na kožu, na lice, kako god, i da se ono kasnije pretvori u našem organizmu. Modern čovjek kao takav provodi, čujte ovu informaciju, ovo je nevjerojatno interesantno, to sam neki dan u svojim istraživanjima otkrio, 95% odraslog života modernog čovjeka mi provedemo u zatvorenim prostorima. Konkretno znači, skoro smo u stanovima, kućama, autima i mi jako malo vremena provodimo na otvorenom prostoru, a još manje provodimo vremena na suncu. Naši stariji generacije prije su puno više bili aktivniji, imali su normalnu tjelesnu težinu i izlagali su se suncu. I mi dolazimo do ovog problema artroze koljena. Kronični nedostatak vitamina D sigurno negativno utječe na artrozu koljena i zato vam treba i vitamin D. I moja treća preporuka će biti vitamin K. Vitamin K važan je hranjivi sastojak topiv u mastima.
koji je našemu tijelu potreban za funkcije poput zdravog zgrušavanja krvi, zdravih kostiju te zdravlja srca. Dolazi u dva oblika vitamin K1, filokinon, nalazi se u listnatom povrću, voću i nekim biljnim uljima. Vitamin K2, menakinon, koji se nalazi u mliječnim proizvodima, fermentiranoj hrani i životinjskim proizvodima. Naše tijelo treba kalcij za izgradnju i održavanje kostiju. Kad razgrađuje kalcij u našem tijelu, vitamin K2 aktivira protein koji pomaže da se mineral veže za naše kosti kako bi obavili svoj posao. Studije pokazuju da veći unos K2 poboljšava gustoću kostiju i smanjuje rizik od prijeloma kostiju. Vi ga koristite u zdrave masnoće poput maslinovog ulja ili kokosovog ulja. Svi ovi nutrijenti kao i vitamini koji su topivi u mastima, oni se puno bolje apsorbiraju u našem tijelu kada jedemo zdrave masnoće, kokosovo ulje, maslinovo ulje, recimo orašaste plodove, sjemenke i slično. Ovo lijepo shvatite, moji dragi gledatelji. Vitamin C, vitamin D i vitamin K su ključni vitamini koji vama mogu rapidno spriječiti nastanak artroze koljena ili ukoliko ih imate, da ih rješavate na najbolji mogući način. I sad dolazimo do onog našega rješenja. Mi, kada imamo artrozu koljena ili još bolje, želimo prevenirati artrozu koljena i želimo unositi namirnice kao što sam sada rekao. Nažalost, mi živimo u vremenima kada jako mali broj osoba jede visoko kvalitetne namirnice, praktično nitko. I što se nama događa, moji dragi gledatelji? Mi desetljećima, dakle vi ako imate 50 godina, imate 60 godina, već imate desetljeće unosa one hrane koje kupujete najčešće u dućanima. Mislim da ste i sami svjesni da ona hrana koju mi danas kupujemo u dućanima nije zdrava za nas, jel tako? I ona nama neće nikad naškoditi u mjesec, 2, 3, ali vi ako tako nešto jedete 5 godina, 10 godina, 15 godina i više, dakle morate biti svjesni da hrana i namirnice koje mi jedemo ne omogućuju nama kvalitetnu dozu minerala i vitamina svaki dan. I ono što najviše zanemarujete, jer vas niko nikada nije učio, da minerali, vitamini, esencijalne masne kiseline i ostali nutrijenti nas čine zdravima. Mi nikada nemamo, prevedeno kada ih ne unosimo uz hranu koju bi mi trebali unositi, šta se nama događa? Normalan kroničan nedostatak ovih vitamina i minerala. Da li vi imate kroničan nedostatak minerala i vitamina? To je praktično 100% sigurno. Da li znate koji vama mineral i vitamin fali ili nešto drugo? Vi to ne znate jer nikada niste radili pretrage, određene testove koji će vama utvrditi da li imate određen nedostatak ovih minerala i vitamina i nikada niste došli do te situacije da saznate što se zapravo događa. I ne znate naravno simptome jer vas niko nikada nije učio, educirao osim mene ovih zadnjih 5 godina. Vjerujte mi, ovo vam govorim radi moje dobre volje. Svi moji pacijenti koji su počeli zdravo živjeti, svi moji pacijenti koji su počeli prakticirati nešto što se naziva isprekidani post, koji je daleko najzdraviji režim prehrane na svijetu, uz unos kvalitetnih nutrijenata, prirodnih lijekova su značajno riješili probleme i spriječili daljnja oštećenja artroze koljena. Dakle, ne možete loše živjeti, ne možete unositi tablete svaki dan u vaše tijelo, ne možete primati operacije, niti će vas ili zapravo injekcije u vašemu tijelu i očekivati da ćete biti zdravi. Nećete sigurno biti zdravi. To je put samo da budete sve gore i gore. Moja osobna preporuka je počnite zdravo živjeti. Kontrolirajte svoju tjelesnu težinu. Ili ukoliko imate 5, 10, 15, 50 kila viška, na vaša koljena strašno pada veliki teret. Normalna tjelesna težina, isprekidani post, unos pravedne hrane što najčešće nećete unositi i unos prirodnih dodataka prehrane koji će vam pomoći. I onda mi na ovu situaciju rješavamo kako treba. I onda još jedan problem nastaje. Vi svi koji me redovito pratite svih ovih godina, znate da sam puno puta rekao da praktično 99% dodataka prehrane koje vi kupujete apsolutno nemaju nikakve koristi za vaše tijelo. Zašto? Zato što su jako loše kvalitete. I vi ne možete očekivati da odete u ljekarnu, dućan nekakav ili drogeriju i da kupite vitamin C, vitamin D ili vitamin K i da vi to pijete i da ćete vi poslije toga biti izvanredno. Normalno da nećete jer ste uzeli jako loše dodatke prehrane koji nemaju nikakav utjecaj na vaše zdravlje. I koji nam onda sljedeći korak? Mi prije svega moramo saznati, ako želimo ovo rješavati prirodno, koji su dodaci prehrani vrhunski. I tu dolazim do današnjeg najjednostavnijeg rješenja koji će pomoći svima vama koji imate artrozu koljena. Broj jedna firma na svijetu koja proizvodi najkvalitetnije dodatke prehrane se naziva Fitline, kompanija iz Njemačke. To je kompanija koja danas preko 30 godina radi i vodeći je svjetski lider u proizvodnji dodataka prehrane.
Od nedavno ja sam izvanredno sretan jer napokon vam mogu preporučiti uživo da kupite nečije dodatke prehrani koji će vam značajno pomoći. I zato vam preporučujem, ukoliko artrozu koljena, od nevjerojatne koristi će vam biti nešto što se naziva Fitline optimalni set. Što je optimalni set? To je jedan set prirodnih lijekova. Ovdje dole ispod video zapisa imate jedan link koji piše Fitline link. Kliknite na njega i odvešće vas na Fitline stranicu gdje ćete sada odmah čak sa 20% popusta moći kupiti dodatke prehrani od Fitline. Kako oni izgledaju? Sad ću vam lijepo pokazati. Dobit ćete jednu kutiju, imate 30 malih vrećica, gledamo prilike ovako, jednog dijela vitamina, imat ćete jednu drugu kutiju koja se naziva Restorate, isto tako ćete dobiti 30 ovakvih vrećica i dobit ćete nešto što se naziva Active Ice Prah. Ovo sve zajedno vam izgleda optimalni set za nekakvih mjesec dana. Da vam pokažem, to izgleda nešto otprilike ovako. Ovo je optimalni set koji vi ako uzimate u samo 2 čaše dnevno, jednu ujutro i jednu navečer po uputama kojim sam vam već pričao, vi ćete značajno poboljšati zdravlje vaše hrskavice koljena. Zašto, moji dragi gledatelji? Zato što ćete vi uz ove dodatke prehrani super jednostavno u vaše tijelo unositi one nutrijente, vitamin C, vitamin D, vitamin K u najboljim mogućim formama. Da ovo još jednostavnije shvatite. Budite sigurni da jedete loše. Imate artrozu koljena, ovo ne može biti jednostavnije. Popijete jednu čašu ujutro praha pomješanog u vodi sa ključnim vitaminima i nutrijentima, navečer popijete drugu vrećicu praha sa bitnim mineralima. I onda u 24 sata ste optimalno opskrbljeni, čak i ako jedete jako loše. I da mi ovo još olakšam. Mi danas živimo u 2024. godini kad su namirnice u dućanima nevjerojatno skupe, jel tako? I danas, evo ja sam iz Hrvatske, vi kada odete u dućan bilo koji, vi ćete potrošiti 100 eura na jedno smeće hrane koje ćete kupiti u jednoj vrećici. Takva je situacija kakva je. Ja bih osobno preporučio vama, jedite manje ove loše hrane ili smeće od hrane, jedite 1 do 2 puta dnevno i onda uzimajte dodatke prehrani. Dakle, vi ako ovo popijete ujutro, ja recimo ovo pijem ujutro zajedno sa nešto što se naziva Optimize svako jutro između 5 i 7 sati. Ja sam cijeli dan optimalno opskrbljen specijalnim vitaminima i nutrijentima koji meni daju snagu i energiju za cijeli dan. To će napraviti i vama. I onda jedite 1 do 2 puta dnevno, održavajte zdravu tjelesnu težinu, pijte 2 napitka dnevno i ja vam obećam da ćete biti bolje. Jer ovi nutrijenti u Fitline proizvodima su savršeni za zdravlje vašega koljena. To možete vidjeti i na Fitline stranici, deseci tisuća osoba diljem svijeta koriste njihove prirodne lijekove. I zašto vi za Boga miloga ne bi probali pa si pomogli rješavati vaše probleme na prirodan i siguran način uz moje preporuke, jer znate da vam je jako bitno da budete zdravi. I još jedna informacija za kraj, moji dragi gledatelji. Moja nova knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio, uskoro izlazi u prodaju, uskoro će biti dostupna svima vama i to je samo nastavak na serijala mojih knjiga o nutricionizmu i prirodnih lijekova koje pišem i koje ću pisati. I moji dragi gledatelji, molim vas, živite zdravo, jedite pravilne namirnice, uzimajte kvalitetne dodatke prehrani i vaša artroza koljena će se zaustaviti i daćete si šansu da živite jedan kvalitetan i funkcionalan život. Hvala lijepo što me pratite, moji dragi gledatelji. Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio i naravno i vašu obitelj. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, htio bih vam preporučiti naravno još jedan video zapis moje artrozi koljena gdje govorimo o najbitnijim mineralima koji će vam pomoći. To obavezno pogledajte u ovom video zapisu pored mene. Hvala što me pratite, vidimo se drugi puta. Lijep ugodan pozdrav.